Lijep pozdrav, dobroveče, dragi gledatelji Osječke televizije. Gledate Razgovor s povodom. A u našem studiju ugostili smo Ivana Anušića, koordinatora za četvrtu izbornu jedinicu, prvog čovjeka Osječko-baranjskog HDZ-a, ujedno i člana predsjedništva te stranke, ali i načelnika općine Antunovac. Gospodine Anušiću, dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, hvala što ste mi pozvali. Jedan čovjek, tri, četiri funkcije. Uspijevate li se svemu posvetiti onoliko koliko biste željeli? Da, četiri funkcije, dobro ste rekli. Pa evo, funkcija koordinatora za četvrtu izbornu jedinicu je prije jedno 3 mjeseca mi dodijeljena. U biti ona je najviše zahtjeva angažmana i truda, pa evo, izdržat ću još do kraja izbora, to jest do 8.11. a onda više neću imati funkciju sigurnog koordinatora za četvrtu izbornu jedinicu, će biti sve gotovo, završeni izbori, a ovo ostalo svakom slučaju nosim onako kako treba i stignem se. Obiteljski život trpi, ne trpi? Trpi, naravno trpi, trpi najviše. Upravo je obitelj, odnosno poboljšavanje te loše demografske slike naše države, jedna od temeljnih značajki predizbornog programa HDZ-a. Spominje se 1000 eura za svako novorođenče, a ono po čemu je vaša općina posebna je pozitivan prirodni prirast. Što je danas zapravo rijetkost, gotovo možemo slobodno reći iznimka, možda ste jedina ili barem jedna od rijetkih općina na istoku Hrvatske koja ima veći natalitet nego mortalitet. Kako to objašnjavate? Da, dobro ste rekli, na istoku Hrvatske. Da, posebice u Osječko-baranjskoj županiji. Pa evo, ja sam načelnik općine Antunovac, sad je 11. godina teče, sustavni rad sa ciljem, sa vizijom, sa puno truda je dao rezultate. Znači nije dao rezultate prvu godinu, drugu, treću, dao je rezultate 2011. godine na popisu stanovništva kada su te rezultate došli. Znači 2011. sam već bio 6 godina načelnik općine i prvi rezultati su se pokazali, mogu reći da su i mene malo iznenadili, naravno pozitivno i ugodno, i pokazali su da imamo veći prirast, da imamo prirast prirodni, da nas ima više nego što nas je bilo 2011. godine i da taj trend se nastavi iz godine u godinu. Kako smo uspjeli to napraviti? Pa evo, uspjeli smo sa par projekata, sa par poteza, sa par odluka koje smo u općini Antunovac smatrali da su dobre i koje su na kraju pokazali kao dobre. I mi dajemo nešto novaca za svako novorođeće, ali mislim da se nitko ne odluči na dijete zbog jednokratne novčane pomoći. Naravno, znači, potreban je sustav poticaja sredine u kojoj živite, da mlada obitelj i da obitelj koja živi se odluči ovdje živjeti kao prvo općina Antunovac i kao drugo imati djecu i razvijati svoju obitelj, razvijati svoju budućnost i naći svoju budućnost u općini Antunovac. Znači, tu su i drugi sadržaj kao što je biciklistička staza, koja je dovršena, znači opet govorimo našu povezanost sa gradom Osijekom. Naravno, grad Osijek je ipak generator svih događanja u Osječko-baranjskoj županiji. Govorimo o vrtiću koji je novi, vrtić od 800 kvadrata, potpunosti novi sa 4 domne skupine. Govorim o školi 8-godišnjoj, govorimo o gospodarskoj zoni gdje su neke obitelji koji su kod nas doselile u općinu Antunovac našli posao. I zbog tog posla su doselili u Antunovac i kupili su svoje objekte, kuće ili su napravili kuće i tako. To su nekakve stvari, na kraju kraja pozitivna priča, pozitivni projekt i pozitivan stav općenito o svemu, puno može pomoći u tome. I tu smo mi napravili sve što smo mogli kao lokalna samouprava, jedna mala lokalna samouprava kao što je općina Antunovac, za sve više, dalje, bolje će se morati pobrinuti nova vlada od 8.11. Znači, klasično podizanje kvalitete života, mogli bismo reći. Naravno, u svim segmentima. Općina Antunovac ima proračun na razini 15 miliona kuna, odnosno to nije onaj izvorni proračun, ali otprilike do tih sredstava dođete kroz godinu, što je relativno dosta za jednu relativno malu općinu. Kako ste uspjeli osigurati tolike prihode? Da, naš izvorni proračun, što u pravilu se ne zna dovoljno koliki je naš izvorni proračun, i svi govore da je veliki, znači općina Antunovac ima puno novaca ili veliki proračun. Ne, naš izvorni proračun je 4,5 miliona kuna bio. Izmjenama i dopunama zakona Vlade Republike Hrvatske na dohodak je taj proračun sada pao ispod 4 miliona, jer ovo je drugi ili treći puta, drugi put što ova vlada radi, a prvi put je to napravila prethodna vlada, su smanjili izvorne prihode lokalnim samoupravama. Smanjili su izvorne prihode da bi prihodovali oni više, kao vlada. To je ona famozna porezna reforma. Tako je, koja u biti će doći glave velikom broju gradova i općina. I mi smo naravno uvijek imamo rezervu i spremni smo za bilo kakve rezerve, za bilo kakve krize ili situacije.
Nama je sad proračun izvorni manji čak u 4 milijuna kuna. Ali, kao što ste spomenuli, 15 milijuna kuna je. 15 milijuna kuna je, ali zbog provedbe EU fondova. Zbog projekata koji se naravno nama kroz naš proračun knjiže, koji prolaze kroz naš proračun papirnato, ali sredstva koja se osiguravaju nisu izvorna sredstva općine Tunac, nego sredstva europskih fondova. Da, ne tako davno, svega posljednjih mjesec, dva, tri, Antunovac je dobio mini obilaznicu, biciklističku stazu ste već spomenuli, vraćena je GPP autobusna linija u općinu, gradi se reciklažno dvorište, uvodi se novi sustav odvoza otpada. Iz kojeg izvora financirate? Je li to sve iz fondova Europske unije ili? Ne, to je jedan, ovo što ste vi sad nabrali, to je stvarno jedan mali dio projekata koji mi razvijamo. Imamo male soft projekte, mini projekte kojima sada stvarno nemamo niti vremena puno i nabrati, ali ovo neke veće projekte, možda ste i vi sad nabrojili, biciklistička staza je jedan od najvećih projekata koje smo proveli. Sada pripremamo veliki projekat, centar za poduzetništvo, poduzetnički inkubator, Roda koji je oformljen prvog, znači oformljena nam je agencija prvog i sada već smo u završnoj fazi projektne dokumentacije, ne projektne dokumentacije, nego u završnoj fazi natječaja, projektna dokumentacija je gotova, još projektos bila i nadamo se da ćemo proći, nema razloga da ne prođemo. I radit ćemo poduzetnički centar koji je vrijedan 7 milijuna kuna. Pripremamo i projekat sportske dvorane, također se prijavljamo na fondove Europske unije. Reciklažno dvorište će osvanuti u gospodarskoj zoni Antunovac. Prošli tjedan smo otvorili sve ponude. Odabran je najpovoljniji izvođač, u ovom slučaju to gradnja. 1.200.000 kuna izgradnje reciklažnog dvorišta. I sve ovo što ste nabrojili prije, to su stvari koje mi ne čekamo da nam netko to dođe i dostaje, nego mi imamo inicijativu i sami pokrećemo te projekte. Neke projekte jednostavno su napravili neki prije nas, pa jednostavno samo prekopiramo, jel, zašto, zbog čega izmišljati toplu vodu, a neke projekte sustavno općini Antunovac i njenoj perspektivi sami razvijamo. Znači, ima sve, znači, od restauracije povijesne utvrde Kolodvor, zidine i tako dalje i tako dalje, također kroz fondove Europske unije. Jako puno projekata, jako puno sredstava, ali bi možda imali smo i tiskovnu konferenciju jučer u kojoj smo upozorili i u kojima sam već pričao prije 6 mjeseci na sjednici županijske skupštine da županija 60 milijuna kuna oročava već drugu godinu zaredom, da to nije način kako se gospodari novcem. Umjesto da se ti novci oročavaju, trebaju se upravo prenamijeniti zbog ove porezne reforme, da su mnogi općine ostali bez sredstava, a projekte Europske unije je potrebno i napraviti kroz projektnu dokumentaciju. Koja košta? Tako je. Dio sufinancirati, a dio i predfinancirati. Nijedna lokalna samouprava to ne može jednostavno napraviti. Mi smo do sad to uspjeli raditi, ali nisam siguran da mogu sve lokalne samouprave. Umjesto da županija tih 60 milijuna kuna vrati u sustav županije i tih lokalnih samouprava da pomogne pri realizaciji tih projekata Europske unije, da općine i gradovi povuku što veća sredstva, da razvijaju projekte koji će poslije generirati i radna mjesta i sva druga gospodarska zbivanja, oni rade suprotno. Oni tih 60 milijuna kuna oročavaju i ponovno imamo situaciju da općine i gradovi ne mogu samo iz jednog jednostavnog razloga, nemaju novaca za projektnu dokumentaciju, pristupiti fondovima Europske unije. Takav fond već godinama ima Istarska županija, a svi znamo gdje je Istarska županija u nekakvom redoslijedu kvalitete županija na razini Hrvatske, a dio Osječko-baranjska županija. Da, često možemo čuti kako su sredstva iz državnih i europskih fondova na dohvat ruke, treba ih samo znati privući. Kvalitetna poslovna ideja, educiranost kako bi se znao napisati dobar projekt i to je to. Je li to doista tako i što je zapravo ono u čemu vlastodržci na razini države, ali i županija i gradova, sami ste spomenuli županiju, u čemu najviše griješi? Upravo što ste rekli, znači ne treba biti tu ponukan, ne treba izmišljati toplu. Mi smo zemlja članica Europske unije, niz zemalja članica Europske unije pri nas ušao i svi rade po istom principu. Jedno od najkvalitetnijih primjera je Poljska. I umjesto da se ugledamo na tu Poljsku, znači neki dan su bili poljski investitori ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, općina Antunovac, grad Našice i grad Valpovo su financirali njihov dolazak ovdje. I pokušali smo primijeniti neke njihove ideje i na neki način spojiti sa našim gospodarstvenicima. Sve to na bazi, kako bi rekao, nekakvih
pojedinačnih inicijativa, mm-hmm. nema sustava. Ne treba znači tu biti ništa posebno niti pametan, niti ne znam ja šta. Treba educirati naravno ljude koji će raditi svoj posao, a prvenstveno oni koji će pisati projektnu dokumentaciju. Ljudi koji vode sustav, da li to županija, grad, općina, država, moraju imati viziju, moraju znati šta hoće u ovom sustavu u kojem smo se Hrvatska našla, a to je članica Europske unije. No. I tada se kretati u tom dijelu. Dvije godine je potrebno, godinu možda, da se stvari sa dobrom vizijom i sa dobrim kadrovima, sa dobro educiranim ljudima postave na svoje mjesto i rezultati će biti vidljivi. Mi općina Tuna sve sami na neki način. Ja ne želim sada pričati o općini Tuna kao nekakvom svemirskom brodu, jel? Ali jednostavne stvari smo napravili jednostavno, nismo iskomplicirali. Ono što nam se nudi, to iskoristimo. Ako je potrebno educirati, educirali smo naše djelatnike, educirali smo naše ljude koji rade općina Tunac, to su ljudi koji sad samostalno provode projekte Europske unije, najkompleksniji projekte Europske unije, prekogranične suradnju i sve drugo radimo apsolutno sami. Čak pomažemo i drugima. Imamo sada svoju agenciju koja će raditi ne samo za općinu Tunac, nego će raditi za cijelu Osječko-baranjsku županiju, kome je potrebno, naravno, i šire ako je potrebno. Znači, zaposlenici općine Antunovac su osposobljeni za pisanje europskih projekata? Dvoje zaposlenika općine Antunovac su osposobljeni, tako. Dvoje zaposlenika potpuno samostalno mogu pisati projekte Europske unije. Složit ćete se da je država ipak jedan puno veći aparat, pa čak i županija i grad od jedne općine. Mogu li se ta vaša pozitivna iskustva prenijeti na taj viši nivo, na tu nacionalnu razinu? Naravno da može. Knjiga kineskog filozofa Sun Cua, Umijeće ratovanja, upravo to govori. Na mikro razini samo prenosite na više razine. Sa desetine, na vod, svoda, na satiju itd. U vojnom smislu. Isto je tako i ovdje. Mi možemo i moramo. Ako je netko primjer, da li je to lokalna samouprava, ima ovdje još niz dobrih primjera u Osječko-baranjskoj županiji, lokalna samouprava koji dobro rade posao, gradova, općina, koji rade svoj posao kvalitetno. Nije nikakav problem to preslikati na višu razinu. Samo je ključ je jedna stvar, to je kadrovi koji ne smiju biti isključivo politički delegirani i oni koji nisu, ono što je ova vlada napravila najveću pogrešku, a to je da sve kvalitetne kadrove 2011. godine kada je došlo u ministarstva ili ih je poslala u na mjesta na koji su totalno nebitna, koji ne odlučuju ništa, ili su ljudi otišli u mirovinu ili su dobili otkaze. Ali ih više nema na tim mjestima, nema ih. Zapošljeni su kadrovi isključivo po političkoj podobnosti, ti kadrovi se ne mogu i ne znaju se snaći u ovom novom nastroju situacije. Samim time što nemate dobro kvalitetne kadrove, ljudi koji ne razumiju problematiku, koji ste ne razumiju šta vi hoćete i na koji način treba funkcionirati sustav, ne možete ni provoditi odluke. A i da imate ljude koji to znaju, imate jedan niz administrativnih birokratskih zapreka, kao što je izdavanje građevinskih dozvola, kao što su razno razne suglasnosti, kao što su razno razne procjene i tako dalje i tako dalje. Stotinu problema se svi nailazimo i sve te procjene, sve te suglasnosti, sve to nešto košta i sve se to mora platiti i ok, nije problem. Treba platiti, platit će se. Ali daj da to bude u 30 dana sve gotovo. Ne, suprotan je potpuno način i već godinama pričamo. Uopće nije teško i nije problem ovu Hrvatsku pokrenuti na pravi način. Jednostavnim potezima, mijenjanjem, samo ispanjenjem administracije i birokracije. To jest, osloboditi onoga koji ima ideju, da li je to poduzetnik, gospodarstvenik, da li je to načelnik, gradonačelnik, župan, osloboditi mu put, prokrčiti mu put do realizacije tog projekta. Vrlo jednostavno. Ne trebate ništa puno izmišljati niti pametati. Ali evo, kod nas i dalje, nakon 25 godina samostalne Hrvatske, i dalje mi imamo problem oko ogromne administracije, birokracije, koja jednostavno, jer ukratko ću vam objasniti jedan samo primjer. Ljudi nemaju vremena za birokraciju. Izgube volju, izgube ideju, želju i na kraju kraja prođe vrijeme, prođe taj trenutak za tu ideju da se on realizira. Prođe vrijeme, godina dana, više ta ideja nije niti aktualna, niti je bitna. Naravno čovjek više nema niti snage, niti volje s tim se boriti. Ja ću vam navesti primjer u gospodarskoj zoni Antunovac, proizvodni pogon tvrtke ZVG je odustao zbog birokracije. Odustao je zbog birokracije. Napravio je logistički centar, treba otvoriti proizvodni pogon koji Švicarske trebao doseliti kod nas u gospodarsku zonu Antunovac, zaposliti 25 ljudi, odustaje. I neće doći raditi. Niste mogli ništa napraviti. Ne, znači mi smo molili, zvali telefonom, faksom, nismo mogli doći do odgovora na osnovu ministarstva gospodina Marasa. Jednostavno, gospodin je Heinz Zimmerman, koji je vlasnik tvrtke, je rekao da apsolutno mu ne pada na pamet gubiti vrijeme ovdje i on je odustao od proizvodnog pogona, taj pogon će vjerojatno zaživiti u Poljskoj.
Da, upravo su ti investitori nekako od presudne važnosti za ovu našu Slavoniju i Baranju koja, rekao bih, nije da kaska zadnje 4 godine. Slavonija i Baranja zaostaje zadnjih 25 godina. Koji su glavni uzroci tome i mogu li se stvari dovoljno brzo promijeniti dok još uopće ima ljudi koji su odlučili ostati ovdje, dok još ima ovo nešto malo industrije i dok selo nije u potpunosti propalo? Kad govorimo o Slavoniji i Baranji općenito istočnoj, istočne Slavonije, ajmo je tako uzeti u cijelosti. Ali posebice, ja ću se zadržati na Osječko-baranjskoj županiji, jer na kraju kraja ovdje živim i ona me najviše zanima. Specifično je. Znači, 2/3 županije je bilo okupirano do 1997. godine. Velika ratna razaranja su dovela do uništenja infrastrukture, prvenstveno infrastrukture. Ta infrastruktura je obnovljena potpunosti do 2002. 3. godine. Nismo više imali, znači, problem sa infrastrukturom, na šta smo se često znali izvlačiti, barem oni koji su vodili županiju tada. Na Slavoniju se uvijek gledalo s područja s kojeg se odlazilo i nikad vraćalo, što nije bio slučaj poslije Drugog svjetskog rata. Znači, sada se krenio se trend odlaska iz Slavonije i ne vraćanje više u Slavoniju. Obrnuti. Da, obrnuti. Nekad se s mora dolazilo ovdje tako. Da bi se preživalo, sad se obrnuti. Sada je tako. Na moru su naši mladi ljudi, rade kokonobari, kuhari. A da ne pričamo o Irskoj i Njemačkoj. A Irska je posebna priča. Tako. Dublin je Novi Osijek. Tako, da. Nažalost. Ali ono što mene najviše, ali šta je uzrok odlaska na more i u Dublin? Političari koji su svo ovo vrijeme odlazili za Zagreba nisu vraćali ono što im je narod koji ih je izabrao i poslao sabor vratili. A trebali su vratiti samo da lobiraju projekte, da ne ostave Slavoniju ovdje gdje jesu, da je ne devastiraju još i nakon rata, nego da je razvijaju. E, upravo je to ključan problem. Znači, imali smo situaciju da smo do 2005. godine, ajmo reći, oporavljali se, radili, nismo se posebice razvijali. Od 2005. godine pa na ovamo imamo konstantan sukob i politiku koja je nametnula sukob u Slavoniji i Baranji, sukob i unutar nas ovdje u Slavoniji i Baranji, ali i sukob Slavonije i Baranje sa ostatkom Hrvatske, što je pogubno za Slavoniju i Baranju. I imamo sada jedan kružni tok iz kojeg jednostavno ne znamo izaći više van. A to je politika koja se izmjenjuje iz gore u lošu, ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, i politika koja jednostavno ne može izaći sa kvalitetnim i pravim rješenjem. Zašto? Zato što ljudi koji su imali priliku, koji su dobili priliku da naprave nešto, neće napraviti sada ako do sada nisu napravili. To možete biti sigurni. Znači, stari ljudi neće nove odluke donositi. Osječko-baranjska županija je klasičan primjer toga. Znači, krenuli smo s 2005. godinom, krenuli smo sa Slavonijom i Baranjom kao regijom, govorimo o HDSSB-u, naravno govorimo o ljudima koji su do 2005. godine tad bili svi u HDZ-u i koji su preuzeli vođenje Osječko-baranjske županije i grada Osijeka sa pričom kako će Slavonija procvjetati. I sad nakon 10 godina kad podvučemo crtu, još smo u gore situacije nego što smo bili. I sada imamo jednu situaciju da smo ponovno na prekretnici, dolaze parlamentarni izbori i opet imamo situaciju da ljudi koji su imali priliku voditi i županiju i grad ponovno traže legitimitet, ponovno traže podršku i ponovno traže da odu u Zagreb i da ponovno krene priča kako Slavoniju niko ne voli, kako je niko ne treba i kako nas svi mrze i kako ne. Slavonija i Baranja je postala slučaj, županija slučaj cijeloj Hrvatskoj. Ja obilazim naravno cijelu Hrvatsku, obilazimo mi svi, a razgovaram na tim političkim platformama s ljudima, naravno se ljudi smiju. Mi stalno nekoga krivimo za naše stanje. To mora prestati. Ljudi koji odu sada, ovo je zadnja šansa za Slavoniju i Baranju, vjerujte, stvarno je zadnja šansa. Ljudi koji odu sada na ovim izborima 8.11. u Zagreb i koji budu zastupali ovu županiju, prvenstveno županiju, ne budu li svoj posao napravili kako ljudi od njih očekuju, to jest ljudi koji im daju glas odavde, da odu tamo i ne budu li se počeli boriti za oporavak, gospodarski prvenstveno oporavak, a onda će se oporavljati i demografski, će se onda početi oporavljati Osječko-baranjska županija, ovo će biti kraj za Slavoniju. Slavonija će ostati potpuno prazna. Devastirana prvo ratom, nakon toga gospodarski, a sada je demografski. To se može zaustaviti. Znači, ljudi koji odu za Zagreb, u ovom slučaju govorim o nama, ili lista je posložena, otići će predstavnici Osječko-baranjske županije gore u sabor
ja sam taj na neki način koji preuzima odgovornost za te ljude jer sam predsjednik županijske organizacije. I drugi na izbornoj listi. I drugi na izbornoj listi, tako je. Prvi na listi naravno je glavni tajnik politički, naš glavni tajnik gospodin Milijan Brkić, koji je bio i povjerenik jedno vrijeme u Osječko-baranjskoj županiji. I nama je drago i čast nam je da će nam drugi čovjek stranke biti nositelj liste, što nam je jamstvo da ćemo i projekte koje budemo mi ovdje lobirali i tražili i koje budemo predstavljati, a ima niz projekata koje ćemo predstaviti kad započne kampanja od 22. za Osječko-baranjsku županiju i ostvariti. Ja nisam navikao sjediti i trošiti vrijeme na prazne priče. Ja sam čovjek koji je navikao i hoću raditi i koji sam hiperaktivan što se toga tiče i ne pada mi na pamet da podršku koju ću dobiti u 4. izbornoj jedinici, a posebno građana, mještana, stanovnika Osječko-baranjske županije prokockam u 4 godine. To sigurno se neće desiti s moje strane, niti će se desiti oni ljudi koji budu sjedili u Saboru. Ovo je zadnja šansa za Osječko-baranjsku županiju, a ja ću vam samo reći da Osječko-baranjska županija ima nevjerovatne potencijale. Nevjerovatne potencijale. I ako mi dozvolite, ja bih nešto rekao upravo o tim potencijalima. Pa ajmo krenuti sa vjerojatno najvećim potencijalom, odnosno onime što se navodi kao najveći potencijal. Ne zovu nas bez razloga žitnica Hrvatske, poljoprivreda se nekako prirodno vezuje za ovaj naš kraj, ali ono što sam i sam u nekim razgovorima sa seljacima koji su, ajmo reći, uključeni u rad nekoliko tih seljačkih udruga, ono što oni ističu je da su poljoprivredne politike koje su vođene u ovoj državi unazad 25 godina omogućile zapravo koncentraciju zemlje i kapitala u rukama nekolicine pojedinaca, dok su ova obiteljska poljoprivredna gospodarstva, dajmo reći relativno novi institut, ostavljena da propadaju i zapravo prepuštena su sama sebi. Da, naravno, to je s tim slučajem i sa takvim dokazima se susrećemo svakodnevno. Ja ću vam samo reći da recimo u Belju, koje je zapošljavalo prije rata 8000 ljudi, sada zapošljava manje od 1000 ljudi u Belju. To je jedan klasični primjer kako su ljudi koji su radili i živjeli poljoprivrede u jednom velikoj firmi kao što je bilo Belje, sada kada je prešlo u privatne ruke, radi ih samo 1000. To je jedan od većih igrača. Jedan od većih igrača. Ovako, znači, Slavonija je velika, Baranja je velika. Mi kao županija smo druga županija u Hrvatskoj po veličini, živi 305.000 stanovnika ovdje. Naše poljoprivredna polja su beskonačna, ogromna su, velika su. Puno, jako puno zemljišta neobrađeno, stoji u palogu. Dio poljoprivrednog zemljišta još uvijek je miniran. I ono što je bitno za reći, da poljoprivredna obiteljska gospodarstva moraju biti, znači ja cijelo vrijeme o tom govorim, i govori i naš program 5+, koji predstavlja u dijelu poljoprivrede, OPG-ovi moraju biti nositelji oporavka poljoprivrede, oporavka poljoprivredu u cijelosti u Osječko-baranjskoj županiji i Hrvatskoj. OPG na području Osječko-baranjske županije su uvijek u drugom ili trećem redu. Te stvari sa izmjenama poljoprivrednog zakona će se mijenjati, morat će se promijeniti. OPG mogu živjeti, znači malo poljoprivredno obiteljsko gospodarstvo mogu živjeti sa 5 hektara. Ja imam par primjera, kvalitetnih primjera u općini Antunovac, gdje je par obiteljskih poljoprivrednog gospodarstva živio 2,5 hektara, hektar, 3 hektara, 4 hektara. Njima ne trebaju 50 hektara, 100 hektara. Njima trebaju manje površine. Površine na kojem će oni proizvoditi intenzivnu proizvodnju, raditi proizvodnju povrća, plastenike, staklenike. Ne znam, imate kod nas, kod mene u općini Antunovac ima OPG koji proizvodi lavandu. I sve ono što se tiče lavanda, znači od sapuna, od svih onih nusproizvoda koji se mogu od lavande proizvesti i čovjek živi. Znači lavanda se može proizvoditi i u Slavoniji. I u Slavoniji. Znači imate OPG bivšeg branitelja i oni supruga su nezaposleni i rade na pola hektara, imaju podignute plastenike i na tim plastenicima proizvode povrće. Proizvode povrće koje plasiraju na tržište. I sad dolazimo i do druge priče. Znači oslobađanje domaćeg tržišta uvoznog lobija i davanje prednosti upravo našim proizvođačima hrane. I upravo je također i to, znači to ne možemo govoriti samo jednom, a ne vezati ovu drugu priču. Možete vi i dati mogućnost OPG-ima da dobiju zemljište, da ga kupe, da proizvode i dati im potice za to. Ali kad on taj finalni proizvod dobije, ako ga on nema di plasirati... I ako tako, proizvod nije konkurentan. Tako. Potom mislim da ga nema di plasirati. Jer on nije konkurentan. Imamo isti problem. To je biti opet za... Nakon završenja ovog ciklusa, taj OPG se zatvara i od tog nema ništa. To je uvezan problem i to je rješenje tog problema, te dvije stvari. I naravno,
OPG na području Osječko-baranjske županije moraju dobiti poticaj. Moraju dobiti poticaj i smjer u kom dijelu čime se trebaju baviti. Znači, da li je to proizvodnja hrane, da li je to proizvodnja lavande, od bučinog ulja, od svega onoga što mi ovdje možemo ponuditi kao Osječko-baranjska, kao Slavonija, a ne proizvodnja. Ne govorim samo o proizvođačima poljoprivredne hrane, govorim i o turizmu. I u turističkim OPG-ima. Da, često se to sve završava, ta priča. Počinje da. I završava ovdje kod nas u Slavoniji i Baranji na poljoprivredu, eventualno drvo prerađivačka i prehrambeno prerađivačka industrija. Da. Možemo li ponuditi još nešto? Turizam, apsolutno. Pa evo, ja ću vam, znači moja iskustva obilazaka i Hrvatske i van Hrvatske mi govore da praktički turizam se može na svemu napraviti. Danas je masa ljudi koja putuje svijetom, koja je spremna potrošiti nešto novaca, vidjeti druga mjesta, vidjeti druge ljude. Danas se internetom, Googleom uguglate, ući ćete u svaki kutak svijeta. I uvijek ćete naći nešto zanimljivo zbog čega ćete vi otići tamo. Prije rata ste imali, znači, destinacije gdje se odlazilo na more. Odlazilo se na Jadransko more, eventualno netko koji ima malo više novaca odlazio u Grčku ili eventualno odlazio neku Španjolsku i to je bilo sve. Danas destinacije su bezgranične, odlaze se ne samo po morima, ne samo po tropskim odredištima. Odlazi se na kontinentalni turizam, na ruralni turizam. Baranja. Baranja može ponuditi gastroturizam, lovni turizam, elitni lovni turizam, ribolovni turizam. Kopač kredit kao nepresušan resurs turizma u svakom pogledu. Potpuno neiskorišten. Potpuno ste neiskorišten. Ne znam da li je iko u Hrvatskoj bolje jeo i bolje vino popio u Baranji. Ja vjerujem da nije nigdje. Ali je to ponovno na zapečku svega. To su stvari koje se mogu realizirati uz određenu strategiju i viziju. Ali ne možete vi očekivati od malog poljoprivrednog obiteljskog gospodarstva. Da li će on imati proizvodnju, da li će on imati hotelski smještaj, da li će imati turistički sadržaj. Ne možete očekivati da će on sam to. Vi imate pojedinačno, znači onako na Bljeskove, znači imate ovaj OPG Ivica i Marica, pa da. Ima u Popovcu pa imate u tako. S bazenom, da. Imate masu tih koji ljudi uspiju na neki način odskočiti od te učmalosti i krenu raditi samo svojom nekakvom vizijom, htjenjem i uspiju napraviti nešto. A zamislite da mi krenemo sa sustavom poticaja. I županija Osječko-baranjska i država. I krene. Ok, Baranja, proizvodnja hrane i turizam. Turizam koji je nevjerovatan. Lovni, elitni lovni turizam. Talijanski lovci. Vama dolaze vikendom. Sljedeću avionima. Dva dana borave u lovištima. I spremni su za ta dva dana ostaviti na desetke tisuća eura. Ljudi koji dođu napon obiđu Baranju na ljepotu. Baranje, Ušće, Drave, Dunava, gore granica sa Mađarskom, Srbijom, onaj dio od Batine, one su prekrasna mjesta. Imamo tamo čak i pristanište za kruzer, koji sve je neiskorišteno. To su potencijali koji se mogu razvijati, ali se ne mogu razvijati i očekivati da će netko sam to razviti, nego mora biti sustav poticaj. Osim par entuzijasta koji kreću u priču sami. Jednom prilikom kad sam radio, baš na jednom OPG u priču, vlasnica OPG-a koji se znači bavi tim seoskim turizmom, rekla mi kako većinu gostiju čine obitelji iz Zagreba i okolice. Koliko je zapravo uopće realno očekivati da će se razviti ta priča kontinentalnog turizma u Slavoniji i Baranji dok se ne dovrši koridor 5C? Je li to usko povezano ili možemo nešto i prije toga ponuditi? Koridor 5C se svakako mora završiti. To je, o tom nema razgovora i to je projekat, jedan od projekata koje Osječko-baranjska županija mora imati gotov. Ali nije ključno. Ja ću reći za još par koridora prometnih koje Osječko-baranjska županija je ispresjecana. Znači, koridor 5C koji vodi do Osijeka je maltene i dovoljan da bi ljudi došli do Osijeka i onda naravno prošli ovim lokalnim cestama i vidjeli Baranju i posjetili Kopač Kredit, pa nakon toga otišli i druge destinacije Baranje, posjetiti i vidjeti. Bitan, naravno da je bitan koridor 5C, ali mi imamo i koridor, riječni koridor, koji sam rekao bio pristanište za kruzere u Batini, koje može primiti
nebrojeno puno turista koji dolaze iz zapadne Evrope, Dunav, koji putuju dolje prema Beogradu, putuju dolje prema Crnom moru. Oni svi stanu, zaustave se u Batini, izađu u Batin, naprave krug i vrate se nazad, nemaju gdje otići, nemaju organiziranog vodiča, nemaju organiziranu ponudu. Turistička zajednica županije ne radi svoj posao kako treba. Inostavno, ljudi nemaju ponudu. Zračni koridor, znači, zračna luka Klisa, koja prima i teretne i sve vrstu teretnih, sve vrstu putničkih letova. Ali za sad se koristi samo da bi odvezla i dovezla naše mlade u Dublin, u Irsku i vratili ih iz Irske za vikend ovdje. Ili ih ne vratili. Ili ne vratili. To je također potencijal koji se može iskoristiti ne samo za turizam, nego i za gospodarstvo u Osječko-baranjskoj županiji. Željeznički koridori koji presjecaju Osječko-baranjsku županiju, koji su u budućnosti su stavljeni u projekte i u prioritete kao evropski koridori željeznički, koji će se obnavljati i modernizirati. Koridor 5C i riječni koridori, zaboravili smo riječnu luku, tranzit Osijeku, koja također može se koristiti. Na kraju krajeva, neki dan kada je vodostaj Drave bio dovoljno velik da može primiti kruzera, kruzer je stigao tu u grad Osijek i okretao se, baš zanimljivo bilo za vidjeti, i vraćao se nazad. Mi imamo infrastrukturu, imamo potencijal, imamo resurse koji su godinama u potpunosti zanemareni. Nisu zanemareni, nego se uopće ne znaju iskoristiti, ne znaju se pokrenuti. Sam grad Osijek je nevjerojatan turistički potencijal. Nevjerojatan. Tvrđa, onaj niz Europske avenije, ona promenada Osječka, to je prekrasno. Ali grad Osijek i dan danas imate rupe od granata na fasada. Nevjerojatno. Pa da, imamo bome i zakone koji su ovako malo čudni, više odgovaraju nekom apsurdistanu nego jednoj modernoj razvijenoj demokraciji. Naime, jedno vrijeme u Hrvatskoj se nije smjelo uopće eksploatirati šljunak i pijesak, što je dovelo do gospodarske štete od nekoliko stotina milijuna kuna, eura, ko zna čega sve ne. Imamo sad u priči o Kopačkom ritu, o turističkom potencijalu, događa se situacija, evo, da u zadnje vrijeme, zadnjih mjesec dana u Kopačkom ritu je onemogućen ribolov. Zbog toga što je došlo do izmjena zakona. Da, naravno, zakoni se mijenjaju kako određenoj grupaciji koja je sad trenutno na vlasti odgovara. Kako ko zamisli, tako mijenjaju zakon. Tako je i ministar poljoprivrede promijenio zakon prije, mislim da je to proljetos napravljeno, da oni koji se bave stočarstvom, bez natječaja im se može dodijeliti poljoprivredno zemljište. Tako kod mene, recimo, općina Tunovac, imam jedan veliki vlasnik tvrtke, dobio 150 hektara bez natječaja, bez ičega. Znači, jednostavno mu je dodijeljeno. I tako je prilike napravljen, u tom smislu je napravljen i zakon o Kopačkom ritu. Kopački rit je potencijalno nevjerovatan i to se nije smjelo desiti. Na kraju kraja imali smo i prosvjede udruga i te prosvjede smo mi podržali i ja sam ih osobno podržao i mislim da smo imali tiskovnu konferenciju na kojoj smo to rekli, zbog čega se to na takav način ne smije raditi. Kopački rit samo mora poboljšati svoj nadzor nad Kopačkim ritom, jer koliko ja znam, samo dvije osobe nadziru ribolov na prostoru cijelog Kopačkog rita. Ono što je bitno za Kopački rit, treba samo jednu stvar spriječiti, to je krivolov i uništavanje prirodnog staništa i riba i ptica na način kako se dešava zbog manjka nadzora, a to je krivolov i sve ono što se naravno ne smije raditi. Da, opet je tu priča o birokraciji, o zakonima. Zakoni, da se samo još malo kratko vratimo nazad. Na početku smo nešto govorili o zakonima. Zakoni su katastrofalni i zakoni su nevjerojatno komplicirani i zakoni se mijenjaju po par puta u godini dana. Mijenja se osnova, da, po kojima se sad riba lovi u Kopačkom ritu, mijenja se zapravo osnova. Da. Ne mijenja se sam zakon, nego se mijenja osnova po kojoj se lovi. Prije to bilo zakon o zaštiti prirode okoliša, danas to zakon o slatkovodnom ribarstvu. Ali zapravo cijela priča trpi. Trpi, naravno. Trpi cijela priča. Znači i gospodarski gledano, ali i turistički. Taj potencijal je... Nije nam jasno, znači nije nam jasno zbog čega je to napravljeno, iz kojeg razloga je to na takav način napravljeno i ko tu na kraju krajeva, ko profitira. Naravno, ne smije niko profitirati osim države. Stranke su predale svoje liste izbornom povjerenstvima, kreće službeno, uskoro kreće predizborna kampanja službena, a već ova neslužbena pokazala je kako se vjerojatno neće birati sredstva. Hoćemo li mi u Hrvatskoj konačno dočekati da se jednom ta predizborna kampanja vodi bez niskih strasti i da zapravo to bude borba programima? Ova,
ova kampanja neće biti takva, to je očigledno. Znači, počelo se prije reda, znači, službena kampanja započinje 22. Prije reda smo započeli već to jest neki su započeli sa niskim udarcima i oni će se sigurno nastaviti, biti će sve niži i niži, sve brutalniji i brutalniji. Ja uvijek i kada sam išao u predizbornu kampanju za moju općinu, nikad nisam u jednom trenutku niti zadavao niske udarce, niti to želim ovaj put raditi. Ja želim predložiti i predlažem. I uvijek tako radim, ukazujem na propuste i ukazujem na ono što ne valja. To se mora ukazivati, jer nešto što ne valja mora se mijenjati. Ali kad kažemo da nešto treba promijeniti i da nešto ne valja, onda to nije dovoljno na takav način reći i reći samo da on ne valja ništa, on je ovakvi, on je onaki ili ne, nego ponudite alternativu u tome. Ja svaki put i danas o čemu sam bio pričao, nudim alternativu i nudim način, nov potpuno način, ne potpuno, ali nov način, nov pristup i rješavanju problema gospodarskih i svih onih drugih koji, prvenstveno gospodarskih koji muče Osječko-baranjsku županiju, i želim ponuditi rješenje svega onoga što muči Osječko-baranjsku županiju. Koje su neke osnovne odrednice programa? Osnovne odrednice su ovo što smo bili malo prije razgovarali, to je znači kao prvo osnovno pokretanje poljoprivrede, malih poljoprivrednih obiteljskih gospodarstva koji će podići gospodarski rast, koji će podići gospodarsku aktivnost na području Osječko-baranjske županije. To je prvo i osnovno. Resursi koje moramo pokrenuti su uz poljoprivredu, kroz malo obiteljska gospodarstva, su turistički potencijali koji su nevjerojatno jaki. Znači, ja sam bio napomenio i grad Osijek kao ogroman turistički potencijal, kroz tvrđu, kroz Europsku aveniju, kroz Cetinski onaj niz, kroz promenadu, da je cijeli dio nevjerojatno krasan. Ja ne znam, Osijek je prelijep grad koji ima potencijal koji cijela Slavonija ima u cijelosti, ali ponovno neiskorišten. Baranja kao turistička destinacija, kroz vinske ceste, kroz lovni turizam, kroz ribolovni turizam, kroz elitni lovni turizam, kroz sve ono što Baranja kao takva nudi, gastroturizam. Prometni koridori koji funkcioniraju na području, koji egzistiraju na području Osječko-baranjske županije i koji se neki trebaju još dovršiti, govorim samo o koridoru 5C, moraju se staviti u funkciju. Znači, zračna luka, riječna luka, tranzit, željeznički koridori, koridor 5C, su koridori koji mogu pokrenuti Osječko-baranjsku županiju. Zašto? I kroz, ne samo zato što on prometni koridor, nego zato što, primjer, kada smo bili za Antunovačku gospodarsku zonu, bili u Nimbergu sa Bavarskom gospodarskom komorom, imali smo razgovor i oni su tražili našu lokaciju, tražili su kartu gdje se mi nalazimo. Znači, Antunovac je njima, naravno, nepoznat. I onda su oni rekli da je pozicija prometna, to smo mi znali, ali to su nam onda i oni potvrdili. Prometna povezanost je nevjerojatno jaka, kvalitetna i da smo mi idealni i zbog ovih svih prometnih koridora i zbog blizine Srbije koja nije u EU, blizine Bosne i Hercegovine koja nije u EU, na kraju kraja blizine Mađarske koja je u EU, ali opet je država za sebe, možemo nevjerojatno puno aktivirati gospodarskih zona. A ne gospodarskih zona kao što općina Dunavac od 20 hektara. Mega gospodarskih zona. Govorimo o 400-500 hektara velikim gospodarskim zonama, o velikim distributivnim logističkim centrima koji su spremni doseliti i preseliti svoje poslovanje i funkcioniranje upravo ovdje zbog svih tih prometnih povezanosti i zbog blizine svih ovih zemalja koje sam rekao. Znači, rekli smo i turizam kao grana, i poljoprivreda, i gospodarstvo. Sve Osječko-baranjska županija to ima. Ako usporedite Osječko-baranjsku županiju sa županijama u okruženju našem, vidjet ćete da nijedna županija nije ni približno jaka potencijalima kakvi mi imamo, skroz do Zagreba. Jedini Zagreb ima tako jaku prometnu povezanost i takav jak geostrateški položaj. Nitko drugi. A imate županija koje puno bolje i puno kvalitetnije razvijaju svoje projekte i gospodarstvo od Osječko-baranjske županije, a koji su oko nas. Vjerojatno imaju dovoljno stručnih ljudi, dovoljno stručnog kadra. Mislite li vi da imate dovoljno stručnog kadra, odnosno da postoji ovdje dovoljno stručan kadar, da bi sve te priče koje pričate, da bi iznio zapravo u neku realnost? Naravno da imamo. Novo vrijeme, nova snaga, koje se provlači kao logo i kao uzrečica Hrvatske demokratske zajednice od prije 3 ili 4 godine, i upravo to. Znači, ja niz mladih ljudi koji ne žele odlaziti odavde, koji su visoko obrazovani, koji su spremni na edukaciju, koji znaju, koji vrlo lako apsorbiraju nova znanja, su tu i čekaju da im se da prilika. Ja ću im sigurno dati priliku, jer sam dao takvoj općini Antunovac i to je polučilo odličan rezultat. Isto tako, to planiram napraviti ovdje u Osječko-baranjskoj županiji,
danas sutra. Ja, niti ja, niti itko u Hrvatskoj, niti postoji takav čovjek na svijetu koji zna sve i koji može sve sam. Dobar, kvalitetan tim koji trebaš procijeniti i okupiti oko sebe može čuda napraviti. Ja se to spreman i znam odraditi i mogu odraditi, barem mislim, naravno. I čekam priliku svoju da to napravim, kao što sam svoju priliku čekao i dočekao opći Antunac, čekam i dočekat ću i na nivou županije. Evo, iz Kukuriku koalicije također misle kako imaju dobar tim za vođenje države. Tvrde Hrvatska raste, spominju rast BDP-a, izvoza, potrošnje te manju nezaposlenost. Jesu li to neki pokazatelji koji im daju za pravo da budu optimistični u oči ovih izbora? Ako imate slobodan pad, znači mi smo praktično imali slobodan pad u svemu, u gospodarskoj aktivnosti, BDP, u svemu, i padnemo u Hrvatskoj na tako niske grane koja ima nevjerojatan potencijal, ne samo kao slavno, nego cijela Hrvatska je nevjerojatan potencijal, gospodarski, kakav god hoćete, poljoprivredni, turistički, moraš jednostavno krenuti na kraju kraja malo prema gore. Eto, oni su padali 4 godine bez prestanka i zadnjih 6 mjeseci, gledat ću naopet, mi se oporavljamo. Postoji jedna uzrečica, laž, prokleta laž i statistika. Tako je to poslušano. E, upravo statistika. I statistiku vi možete raditi kako god hoćete. Statistiku možete namjestiti tako da vi budete najbolji, najveći, da ste vi najuspješniji. U biti nešto je sasvim drugo. Zavisi šta gledate kroz tu statistiku i šta stavljate u te statističke parametre. I onda imate takav rezultat na kraju. Naravno da je pad nezaposlenosti. Pa 200.000 ljudi je iz Hrvatske otišlo. Znači, imamo informacije iz useljeničkog ureda u Njemačkoj, gdje radi jedan hrvatski iseljenik koji je otišao davno prije iz Hrvatske, 70. godina, i koji radi tamo, koji je dao informaciju da je 130.000 radnih dozvola izdano u Njemačkoj hrvatskim državljanima. Samo u Njemačkoj u proteklih par godina. E sad zamislite, ako otišlo samo u Njemačku 130.000, koliko je još otišlo u Irsku, koliko je otišlo u Austriju, koliko je još otišlo u Italiju ili u Kanadu. Otišlo ih je nebrojeno puno, ili u Australiju. Ali su otišli ljudi koji su bili generator, koji su trebali biti generator i gospodarske, i ideje, i pameti, i snage, i vizije su se pokupili i otišli iz Hrvatske. E tu je ključ ispunjenja nezaposlenosti i svega. I sad zamislite da se vrati nazad 200.000 ljudi. Od njih 200 bi 20 možda našlo posao, ali bi 180.000 ljudi bilo na birovu. A onda statistika bila malo drugačija. Najveći prijatelj ove vlade je bilo to što je Njemačka ukinula radne dozvole. I onda su ljudi krenuli mahom i odlaze. A posebice u koloniji odlaze iz Osječko-baranjske županije. Baranja je poluprazna. Sela su poluprazna. Što pripremate za ovu predizbornu kampanju ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, u biti u 4. izbornoj jedinici, da budemo precizniji, i kakav bi vas rezultat zadovoljio? Ovako, znači ja sam iskoristio 8. i 9. mjesec, obišli smo sve općinske i gradske organizacije na području Osječko-baranjske županije, 42 njih ukupno. Razgovarali smo s ljudima, vratili smo se nazad na teren, s ljudima smo u kontaktu, znači na osobno, na face-to-face razini, ne onako kad dođu samo izbori pa im se šalje pozivi, telefonski ili mail pisani, nego smo razgovarali s ljudima. Ono što sve nas muči ovdje, to je gospodarstvo. Znači, nema se posla i mladi odlaze. To je ono što nudimo da se promijeni, to je ono što ćemo artikulirati kroz kampanju, to je ono o čemu cijelo vrijeme pričam i to je ono na čemu ću inzistirati. Ne želim i neću ulaziti u negativnu kampanju, nisam nikad, i ne želim udarati po nekima koji su do sad bili, koji su radili, nisu radili, njihovi rezultati, njihova djela za njih govore. Znači, to je vrlo jasno vidljivo i ne želim se više s tim baviti. Za mene je to prošlost i završena priča. Želim otvoriti novu priču u Osječko-baranjskoj županiji, novim pristupom problema, rješavanja problema, novim pristupom politike prema onima koje mi kao političari predstavljamo. Želimo da napokon politika počne donositi plodove u Osječko-baranjskoj županiji, a ne odnositi samo plodove. Želim da Osječko-baranjska županija živi, da bude jedna od najrazvijenijih i najjačih u Hrvatskoj, jer ona to može. To smo dužni, to je kažem. Znači, mene je za politiku motiviralo moje životno iskustvo koje je iz 90. godina, kada sam bio pripadnik Hrvatske vojske, kada sam kao drugarac otišao braniti Hrvatsku i kada je u tom Domovinskom ratu 15.000 mladih ljudi, žena, djece, staraca izgubilo život za ovu našu državu kako danas imamo.
vjerujući i ginući za nju, misleći da će biti u njoj blagostanje, da ćemo živjeti i da će sve generacije koje poslije nje dolaze živjeti u blagostanju, sreći i zadovoljstvu. I ja sam tada tako to mislio i bio sam spreman ostaviti svoj život na sreću. Nisam završio tako, uspio sam preživjeti to sve i 2005. godine nezadovoljno vođenjem moje općine uključio sam se tada u politiku i neke stvari sam promijenio i dan danas se zato bavim politikom i to ono što me pogoni. Ono što je osjećaj koji ja imam kada 5.12. polažemo vijence na spomen kapelici poginulim hrvatskim braniteljima u Antunovcu, iz mog sela je poginulo 43 ljudi, osjećam nelagodu, osjećam jednu vrstu stida, jer smo mi koji smo preživjeli to sve, vjerujući i za što su oni vjerovali, su oni poginuli, nismo ostvarili ono zbog čega su oni poginuli. Znači, nismo ostvarili perspektivnu zemlju blagostanja, zemlju sreće nismo ostvarili. Iz tog razloga, zadaća naša je da to zbog njih odradimo i napravimo i dovršimo taj posao koji smo započeli za generacije koje dolaze. Nije dobro u Hrvatskoj neće biti dobro, stvari se moraju mijenjati iz temelja. Ja sam spreman to mijenjati, naravno ja to mogu mijenjati samo uz podršku birača. Ako birači to budu prepoznali i dali glas, stvari će se svakako mijenjati. A što se tiče mojih očekivanja u ovoj izbornoj jedinici, rezultat Hrvatske demokratske zajednice će biti najbolji od samostaljenja Hrvatske od 1990. godine do dana današnjega. Svi izbori koji su bili na području Osječko-baranjske županije i 4. izborne jedinice će biti slabiji nego što će biti ovi. Naravno, osporavajući sve rezultate koji su bili do sada, a mi ćemo napraviti najbolji rezultat, to mi zapravo daje, da tako kažem, troje ili četvoro izbora koje sam na čelu županijske organizacije imao priliku ovdje voditi i organizirati, dvoje europarlamentarnih izbora, izbori za Kolindu Grabar-Kitarović za našu predsjednicu i dvoje izbora za općinu Petlovac i općinu Čeminac, koje smo oba dve općine dobili. I naravno i sve ove druge pobjede. Mandata? Ispod 7, naravno, apsolutno ne razgovor, znači 7 je zajamčeno. Ja sam 99% siguran da će biti 8 mandat. Gospodine Anušić, hvala vam lijepo na gostovanju naše emisije. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Ostanite, naravno, uz program Osječke televizije. Do slične prigode. Lijep pozdrav.